koga se mora naglasiti i dvost Petković, rekao si glavu i ramena iznad svih ostalih i ono, ne samo u stvari u ovoj utaknici, ok, vidio sam i nekakvi portali su počeli apostrofirati različitost uspjeha Dinama kad igra Petković u Europi kada ne igra Petković iako razlika u tim europskim utaknicama je to što si primao gol više u utakmicama gdje Petković nije igrao, tako da nije stvar bila ni u broju udaraca, ni u kreiranim prilikama, ni u golovima, tako da ono, izravni impakt koji Petković je imao na to nije bio toliko. E, ono, to je više bila plod slučajnosti ja bih rekao, iako znamo koliko Petković je važan za Dinamo igru, ali baš vuć taj uzrok i posljedicu, mislim da je to dosta navučeno što se tiče u Europe ali kada Petković ovako igra, onda je jasno da Dinamo može u konferencijskoj ligi više manje igra protiv bilo koga. Pa da, jer evo, i protiv Betisa kad poglaš njegov učinak, kad poglaš sad protiv Pauka, kad poglaš grupnu fazu gdje on je koliko tri utakmice propustio, da. ali ono što je igrao, on ti daje nešto na što se može nasloniti, nešto što kad sve drugo zakaže, to funkcionira. Ima oni loših utakmica i ovog proljeća i to nije spor. Ali kad je dobar, onda je stvarno. Dobar. Da, još je i netipično za sebe, u stvari prvi strjelac konferencijske lige, on i Jeren Zahavi imaju po sedam golova, po golova on iz utakmice manje, tako da iz te perspektive je u biti ono pa evo, razina o, o, Ovaj gol koji je sad dočekao, pr, prvi gol, greška. Sad, što će to malo ružno zvučati od mene? ali on vuče tu loptu, on ide i on je i dalje brži od svih ostalih. Ne bi trebao biti. I ta lopta se odbije i on je opet prvi na odbijen Nije, ne možeš ti slučajno bi svaki put na odbijen Znači da si ti to vidio, da si prije krenio od drugih, pa ako si spori, brže si došao. Tako da oba gola meni, meni je velik plus za njegov, za njegov stil igre. Za njegov golgeterski njuh.